Veliki pozdrav svima ljudi, sa vama je Vito i dobrodošli, dobrodošli braćo u moj novi klip. Danas ljudi vam, danas mi treba vaša pomoć, uglavnom ljudi koja pomoć. Ako postanem sponsor sa Trovom aplikacijom ili sa Trovom, očekuje vas live-ovi. Gdje ću lajvati na ovoj aplikaciji i šta još, obavezno me zapratite Vito Bro, vidite kakva mi je ova slika. Ukucate ovako Vito Bro OO i ljudi Bro O, uglavnom ljudi, i onda followujte me. Edit profil, evo vidite ovdje mogu da stavim neku sliku. Ljudi, tako da znate, ako postanem sponsor sa ovom aplikacijom Trovo, uglavnom ljudi, a možda ćete i vidjeti moj logo na ovom kao što mi je na YouTube-u. Uglavnom ljudi, evo kako vam Trovo funkcije zadaje, samo ga instalirate se, ulogujete se i to je fucking to. Ok ljudi, samo da znate, ovo je jedno kratko obaveštenje. Jedno malo obaveštenje. Ako želite da mi pomognete, da vas očekuje, da vas očekuju nagradne igre ili bolje reći giveaway-ove. Od 500 suba obavezno me followujte. I eto ga ljudi, to je to. Od ovog kratkog klipa, ako ste uživali, ostavite like, comment, subscribe. Uglavnom ljudi, evo vidite, morate me se subscribe-ovati, follow-ovati. Video snimam trenutno nijedno, ali ovdje mogu da dodam naravno. Ali to nećemo. Uglavnom ljudi, ako želite da snimim klip kako funkcioniše Trovo, lajkajte ovaj video, subscribe-ite se na kanal i obavezno me followujte na ovoj aplikaciji Vito Bro O. Uglavnom ljudi, ovdje ću također da streamam i vi očekujte giveaway-ove od 500 ili 1000 suba svakih mjesec dana. I ljudi, to je to od ovog klipa. Ukoliko ste uživali, like, comment, subscribe. I mi se vidimo i čujemo u sljedećem klipu. A do tad veliki, veliki pozdrav od Vita i čao.